Moja kći me napustila kad mi je najviše trebala. Jeste li ikada osjetile kako se srce slama u 1000 komada samo jednom rečenicom? S 55 godina mislila sam da sam već proživjela sve moguće bolove. Griješila sam. Potpuno sam griješila. Zovem se Marija i ako ste mojih godina, razumjet ćete savršeno ono što ću vam ispričati. Ako ste mlađe, možda će vam ove riječi poslužiti kao upozorenje da ne pogrejete isto što sam ja. Bilo je to nedjelju popodne od onih koje su nekad bile svete u našoj obitelji. Miris sarme još se uvijek širio kuhinjom, to hrvatsko jelo koje sam pripremala s toliko ljubavi još od mladosti. Moje ruke, već označene vremenom i radom, upravo su završile s pranjem posuđa kad me moj najstariji sin, Tomislav, pozvao u dnevnu sobu. Mama, moramo razgovarati, rekao je, i nešto je u tonu njegova glasa zaledenilo moju kičmu. S 55 godina majka razvije poseban instinkt. Znamo kad se nešto strašno sprema dogoditi. Sjela sam na sofu na kojoj sam toliko puta uljuljkala svoju 3 djece. Ista sofa na kojoj sam liječila ogrebane koljena, gdje sam čula prva "Volim te, mama", gdje smo slavili svaku malu i veliku pobjedu. Tomislav, Ana i Marko stajali su tu, svi s ozbiljnim izrazima koje nikad prije nisam vidjela. Što je, drago moje? Pitala sam, koristeći nadimak kojim sam ih uvijek zvala, čak i sad kad su već odrasli. Ana, moja jedina kćer, prva je progovorila. Mama, razgovarali smo i... pa, mislimo da bi bilo bolje da više ne dolaziš ovdje. Riječi su pogodile moja prsa poput noževa. Ne dolazim više ovdje. Ovdje, u kuću koju smo moj pokojni muž i ja izgradili svojim znojem. Ovdje, gdje sam odgojila svako od njih s cijelom ljubavlju koju majka može dati. Ne razumijem, promrmljala sam, osjećajući kako mi glas pokleka. Marko, najmlađi, onaj koji je uvijek bio najviše vezan za mene, izbjegavao je moj pogled. To je zato što ti uvijek kritiziraš naše odluke, mama. Naše žene se osjećaju neugodno. Vaše žene? Ponovila sam, nevjerujući. Ali ja sam uvijek tretirala vaše žene kao kćeri. Učila sam ih recepte, čuvala sam vašu djecu kad ste morali raditi. To je upravo problem, rekao je Tomislav, skrštetivši ruke. Ti se ponašaš kao da sve znaš bolje od nas. Naše žene imaju svoje majke. 55 godina života, 30 godina posvećenih potpuno tome da budem majka, i to je ono što dobivam. Sjetila sam se svih noći koje sam provela budna kad su bili bolesni. Prilika za posao koje sam odbila da budem prisutna na svakom školskom nastupu, svakoj nogometnoj utakmici. Sjetila sam se kako sam prodala svoj vjenčani nakit da platim Tomislavovu fakultet kad je moj muž ostao bez posla. Ako voliš naše istinite priče, molimo te da se pretplatiš na naš kanal, ostaviš svoj like i napišeš komentar. Bi li i ti bio latužan? Nada se to dogodilo tebi. Znam da mnoge žene mojih godina gledaju i razumiju točno tu bol. Ako moja priča dotakne vaše srce, molim vas pretplatite se na kanal Priče jedne žene od 55 godina. Uključite zvonce jer svaki dan dijelim stvarne priče koje moramo ispričati. Vaša podrška mi pomaže doprijeti do još više žena koje trebaju znati da nisu same. Želite da nestanem iz vašeg života? Pitala sam, još uvijek pokušavajući shvatiti tu okrutnost. Nije baš tako, rekla je Ana, ali joj je glas zvučao hladno, daleko. Samo, trebamo prostora, možeš ponekad nazvati. Ponekad nazvati. Kao da sam daleka poznanica, a ne žena koja ih je nosila u utrobi, koja je odustala od svojih snova da ostvari njihove. A unuci? Pitala sam, misleći na lička koja su obasjavala moje dane. Oni će razumjeti, rekao je Marko, još uvijek me ne gledajući u oči. Tada je bomba eksplodirala u meni. Ustala sam polako, s dostojanstvom koje me moja majka naučila, i rekla, u redu. Ako je to ono što želite, poštovaću to. Tišina koja je uslijedila bila je glušila. Mislim da su očekivali da ću moliti, da ću napraviti skandal. Ali ne. Hrvatska žena od 55 godina ima ponos koji se ne slama lako. Samo jedno, dodala sam, uzimajući svoju torbu. Kad budete trebali mene, a trebat ćete, sjetite se da ste vi to izabrali. Izašla sam iz te kuće, moje kuće, s podignutom glavom, ali slomljenim srcem. Nisam znala da će to biti tek prvo od iznenađenja koja me čekaju.
Prvi dani nakon tog razornog razgovora bili su najteži u mojem životu. A pogledajte da sam već prošla kroz mnogo toga. Preuranjenu smrt mog muža, financijske teškoće, prilagođavanje novoj zemlji kad sam bila mlada. Ali ovo je bilo drugačije. Bio je to odbačaj koji je došao iz najsvetijeg mjesta mog srca, moje djece. Budila sam se svako jutro u 6 sati, kao što sam činila desetljećima, ali više nije bilo doručka za pripremiti za obitelj. Nisu bile školske uniforme za glačanje, torbe za organiziranje, podsjetnici za obaveze koje treba dati. Samo teška tišina praznog stana. Prošao je tjedan dana od te kobne nedjelje kad mi je telefon zazvonio. Bila je to Petra, draga susjeda. Marija, draga, kako si? Vidjela sam da tvoja djeca nisu došla prošle nedjelje. Kako objasniti? Kako reći prijateljici da su djeca koje si odgojila s toliko ljubavi jednostavno odlučila da više nisi dio njihovih života? Zauzeti su, slagala sam, osjećajući kako mi svaka riječ peče grlo. Ali Petra je previše dobro poznavala tu obitelj. Marija, u 30 godina tvoja djeca nikad nisu propustila nedjelju u tvojoj kući. Što se dogodilo? Tada sam se slomila. Ispričala sam sve, svaku okrutnu riječ, svaki pogled prezira, svako apsurdno opravdanje koje su dali da me protjeraju iz njihovih života. Ne vjerujem, rekla je Petra, istinski šokirana. Nakon svega što si učinila za njih, sve što sam učinila. Da, bilo je mnogo. Možda previše, mislili su oni sada. Sjetila sam se kad je Tomislav imao 15 godina i uhvaćen je kako puši u školi. Umjesto da pustim oca da se nosi sa situacijom kao što bi bilo tradicionalno u našoj kulturi, ja sam provela sate razgovarajući s njim, objašnjavajući opasnosti, pružajući razumijevanje umjesto kazne. Rezultat? Nikad više nije dirao cigaretu. Sjetila sam se kad je Ana zatrudnjela s 20 godina, neudana i preplašena. Dok bi druge majke iz naše zajednice napravile skandal, ja sam je zagrlila. Rekla da će sve biti u redu. Pomogla odgojiti unučića kao da je moje vlastito dijete. I Marko, moj najmlađi, koji je imao poteškoća s učenjem. Provela sam 2 godine vodeći ga terapeutima, psiholozima, radeći vježbe s njim svake večeri dok se nije uspio diplomirati iz srednje škole. Je li sve to bila greška? Je li time što sam pokušala biti savršena majka kakvu bih voljela imati, na kraju stvorila nezahvalnu djecu? Susret u supermarketu 2 tjedna kasnije, bila sam u supermarketu kad sam vidjela Sandru, Tomislavovu ženu, u odjelu mliječnih proizvoda. Srce mi je ubrzalo. Možda će mi ona bolje objasniti što se dogodilo. Možda je bio neki nesporazum. Sandra, pozvala sam, približavajući se s bojažljivim osmijehom. Okrenula se i na trenutak vidjela sam nešto što mi se činilo kao nelagoda u njezinim očima. Ali brzo se izraz promijenio u nešto hladno, gotovo neprijateljsko. Bog Marija, rekla je, bez ikakve topline u glasu. Kako ste? I mali? Tako mi nedostaje? Dobro smo, odgovorila je suho, očito želeći završiti razgovor. Sandra, ja ne razumijem što sam pogriješila. Uvijek sam pokušala pomoći vama. Uvijek sam poštovala. Marija, prekinula me, trebaš razumjeti da više nismo djeca. Ne trebamo da nam govoriš kako odgojiti našu djecu, kako kuhati, kako organizirati našu kuću. Kako organizirati kuću? Kad sam to učinila? Je li ponuda pomoći postala nametanje u njihovim očima? Ali ja sam samo htjela, draga, rekla je, koristeći snishodljiv ton koji me učinio manjom od mrava, ti si odgojila svoju djecu. Sada nam pusti da odgojimo naša. I otišla je, ostavivši me tamo kako stojim, držeći čašu jogurta kao da je jedina čvrsta stvar u svijetu koji se rušio oko mene. Dno došavši kući, pogledala sam se u ogledalo u kupaonici. Tko je bila ta žena od 55 godina koja mi je gledala natrag? Bore koje su se činile da su se produbile preko noći, oči koje su izgubile sjaj, kosa koja je postajala sve sivlja svakim danom. Posvetila sam 3 desetljeća svog života tome da budem majka. To je bio moj glavni identitet, moj izvor ponosa, moj razlog postojanja. A sada? Tko je bila Marija bez svoje djece? Te večeri, sama u kuhinji, pripremila sam malu porciju sarme, samo za sebe.
Miris koji je nekad ispunjavao kuću radošću, sada se činilo da me ismijava u mojoj samoći. Jela sam u tišini, svaki zalogaj podsjećao me na sretne nedjelje za koje sam vjerovala da će trajati zauvijek. Tada je telefon zazvonio. Srce mi je skočilo. Bi li to bilo jedno od moje djece? Jesu li shvatili grešku koju su napravili? Halo, gospođo Marija, ovdje je iz škole malog Luke. Luka je bio moj unuk, Anin sin. Da? Možete li doći po Luku? Ima temperaturu i ne možemo doći do roditelja. Moj prvi instinkt bio je potrčati u školu, ali tada sam se sjetila riječi svoje djece. Ja se više ne bih trebala miješati. Žao mi je, rekla sam, srce mi se cijepalo, ali morate nastavi pokušavati doći do roditelja. Ja ne mogu doći. Spustila sam slušalicu i plakala kao što nisam plakala od smrti mog muža. Ta noć bila je najduža u mom životu. I još nisam znala da najgore tek dolazi. Preokret prošao je mjesec otkad su me moja djeca protjerala iz svojih života i učila sam živjeti s konstantnom boli u prsima, kao da nosim kamen tamo gdje bi trebalo biti moje srce. Pokušala sam održati rutinu. Budem se rano, napravim kavu, čitam novine na hrvatskom koje kupujem u susjednom gradu, da održim svoj materinski jezik živim. Ali sve se činilo prazno, mehaničko, bez svrhe. Bilo je to kišno četvrtak popodne kad sam dosegnula dno. Organizirala sam stare fotografije kad sam pronašla album koji nisam vidjela godinama. Bio je iz vremena kad su dečki bili mali. Tu je bio Tomislav sa svojim prvim zubima, Ana koja je pravila prve korake, Marko prerušen za Halloween. Svaka fotografija bila je ubod. Ta nasmiješena lička, ti čvrsti zagrljaji, ti volim te, mama, šaptani prije spavanja. Gdje sam pogriješila? U kojoj trenutku su se te bebe, koje sam volila više od vlastitog života, pretvorile u strance koji me više nisu htjeli vidjeti? Bila sam toliko izgubljena u sjećanjima da skoro nisam čula zvono. Kad sam otvorila vrata, srce mi je skoro stalo. Bio je to Luka, moj 8 godina star unuk, promočen od kiše, crvenih očiju od plakanja. Baka, viknuo je, koristeći hrvatsku riječ za baku, i bacio se u moje ruke. Bože moj Luka, što radiš ovdje? Gdje su ti roditelji? Svađaju se opet, rekao je, jecajući na mom ramenu. Mama je vikala da više ne može i tata je izašao lupivši vratima. Bojao sam se i pobjegao sam da te vidim. Srce mi se slomilo u još manje komade. To nevino dijete hodalo je skoro 2 kilometra po kiši da dođe do mene jer se bojalo i nije imalo nikoga drugog. Hajde, dragi, obušimo te i ugrijemo, rekla sam, umotavajući ga u meki ručnik. Dok sam mu pripremala toplu čokoladu, Luka mi je ispričao da se roditelji stalno svađaju, da Ana mnogo plače u zadnje vrijeme, da ponekad čuje oca kako telefonira o problemima na poslu. Baka, rekao je, gledajući me velikim tužnim očima, zašto više ne dolaziš kod nas? Nedostaješ mi. Kako objasniti 8 godina starom djetetu da su mu roditelji odlučili da baka više nije dobrodošla? Kako reći da bezuslovna ljubav bake može biti smatrana miješanjem? Ponekad odrasli donose teške odluke. Moja ljubavi, rekla sam, držeći njegove male ručice između svojih. Ali ti si se uvijek brinula za nas kad su mama i tata morali raditi. Ti si me naučila vezati cipele, ti si mi čitala sve te priče. Bila je istina. Bila sam više od bake. Bila sam druga majka, čuvarica, učiteljica, prijateljica. A sada sam tretirana kao uljez. Sušila sam Lukinu kosu kad mi je telefon eksplodirao pozivima. Ana, Tomislav, onda opet Ana. Odgovorila sam na 3. pokušaj. Mama, gdje je Luka? Ana je vrištala, histerična. Ovdje je sa mnom, dobro je. Kako to ovdje? Rekla sam ti da se više ne miješaš. Ironija situacije pogodila me je poput munje. Nisu me htjeli u blizini, ali kad su trebali, uvijek sam bila tu. Ana, rekla sam, s mirom koji je iznenadio čak i mene. Tvoje dijete došlo je ovdje promočeno i preplašeno jer ste se svađali. Hodao je 2 kilometra po kiši da dođe ovdje. Tišina s druge strane linije. Dođite po njega kad se smirite, nastavila sam. I možda je vrijeme da razgovaramo kao odrasli o tome što se stvarno događa u ovoj obitelji. Spustila sam slušalicu i pogledala Luku, koji me je promatrao s preranom mudrošću u očima. Baka, rekao je tiho,
Hoćeš li opet otići? U tom trenutku sve se iskristaliziralo u mom umu. Provela sam mjesec dana mučeći se, preispitujući se, krivnjeći se. Ali istina je bila jednostavna. Nisam učinila ništa pogrešno osim što sam previše voljela. Moja djeca prolazila su kroz svoje vlastite krize, financijske, bračne, profesionalne, i umjesto da prihvate moju pomoć i iskustvo, radije su me pretvorili u žrtvenog jarca. Bilo je lakše kriviti nametljivu majku nego se suočiti s vlastitim problemima. Ne, dragi moj, rekla sam, milozeći mu lice. Ovaj put će oni morati doći do mene. I konačni obračun. Kad su Ana i Tomislav došli po Luku, sat vremena kasnije, čekala sam ih u dnevnoj sobi s odlučnošću koju nisam osjetila dugo vremena. Moramo razgovarati, rekla sam prije nego što su mogli otvoriti usta. I ovaj put ćete me slušati. Sjednite, rekla sam, koristeći čvrst ton koji su dobro poznavali iz djetinjstva. Ana i Tomislav pogledali su se, iznenađeni mojim držanjem. Mama, samo smo došli po Luku, rekla je Ana, izbjegavajući moj pogled. Luka spava u sobi nakon straha koji je doživio. A vi ćete me slušati jer je vrijeme za neke istine. Prišla sam stolu i uzela kutiju koju sam pripremila tijekom tog mjeseca razmišljanja. Unutra su bili svi financijski dokumenti koje sam čuvala kroz godine. Znate li koliko sam potrošila na vaše obrazovanje? 52.000 kuna. Znate li koliko sam prilika za posao odbila da budem prisutna u vašem životu? 17. Znate li koliko sam noći spavala u bolnici kad ste bili bolesni? Nisam mogla prebrojiti. Ana je počela biti neugodno. Mama, nitko te nije tražio da to radiš. Naravno da nitko nije tražio, eksplodirala sam, iznenadivši sve nas. Nitko ne traži od majke da voli. Nitko ne traži od majke da se žrtvuje. To je nešto što radimo jer ste vi naš život. Tišina je pala u sobi. Ali znate što sam otkrila u zadnjem mjesecu? Da ste u pravu u jednoj stvari. Previše sam radila. Ne zato što sam htjela kontrolirati vaše živote, već zato što nisam vjerovala da ste sposobni brinuti se za sebe. Tomislav me je pogledao s iznenađenjem. Istina je, nastavila sam. Toliko sam vas štitila od grešaka, teškoća, posljedica, da nikad niste naučili sami se suočavati s problemima. A sada, kad život predstavlja stvarne izazove, brakovi u krizi, financijske teškoće, djeca koja stvaraju probleme, ne znate što učiniti i radije me krivite. Ana je počela tiho plakati. Tomislave, rekla sam, gledajući direktno u oči svog najstarijeg sina. Znam da si izgubio posao prije 3 mjeseca. Znam da Sandra razmišlja o razvodu. Znam da imate teškoća s plaćanjem rate za kuću. Pobjeljedio je. Kako znaš? Jer sam tvoja majka. Jer čak i protjerana iz tvog života i dalje se brinem. Jer mi je Petra rekla da je Sandra tražila posao u istom uredu gdje ona radi. Okrenula sam se prema Ani. A ti, moja kćeri, znam da patiš od postporođajne depresije nakon drugog bebe. Znam da se osjećaš izgubljeno, preopterećeno, da ponekad imaš misli koje te plaše. Ana je jače zaplakala. Mislite li da vas je udaljavanjem od mene riješilo neki problem? Mislite li da će pretvaranje, da ste samodostatni odrasli, učiniti da teškoće nestanu? Ustala sam i uzela drugu omotnicu. Ovdje je novac koji sam uštedjela prodajući nakit vaše bake, rekla sam, stavljajući omotnicu na stol. 8.000 kuna. Trebao je biti moja rezerva za hitne slučajeve kad ostarim ili budem trebala njegu. Ali radije ga dajem vama sada, da pomognem s vašim teškoćama. Mama, ne možemo prihvatiti, promrmljao je Tomislav. Možete i hoćete prihvatiti. Jer sam vaša majka i to je ono što majke rade. Ali s jednim uvjetom. Pogledali su me iščekujuće. Nikad više, nikad više. Ne govorite mi da se nametljem kad ponuđujem pomoć. Nikad više me ne čnite osjećati kao da je moja ljubav teret. Ako ne želite moje mišljenje o nečemu, recite hvala mama, ali ćemo prvo pokušati na svoj način. Ako trebate prostora, recite mama, trebamo ovo riješiti sami, ali znamo da možemo računati na tebe. Suze su se slijevale po licima oboje sada. Vi ste moja djeca. Voljet ću vas do mog zadnjeg daha. Brinut ću se za vas kad budete imali 60 godina. Tako funkcionira majčino srce. Ali neću više prihvaćati da me tretiraju kao uljeza u obitelji koju sam pomogla izgraditi.
Ana je ustala i došla do mene. Mama, oprosti nam. Tako smo izgubljeni, tako uplašeni. Bilo je lakše tebe kriviti nego priznati da ne znamo što radimo. Zagrlila sam svoju kćer, osjećajući kako se dio mog srca počinje liječiti. Kćeri, šapnula sam joj na uho. Nitko se ne rađa znajući biti odrastao. Čak ni ja, s 55 godina, ne znam sve. Razlika je što kad sam imala sumnje, mogla sam nazvati svoju majku. Vi ste me udaljili upravo kad ste najviše trebali vodstvo. Tomislav se također približio. Mama, Sandra je govorila da uvijek kritiziraš, ali zapravo mislim da je bila ljubomorna. Ljubomorna što bolje kuhaš, što djeca radije ostaju s tobom, što uvijek znaš što učiniti. Sine, rekla sam, milozeći mu lice kao što sam činila kad je bio mali, nisam bolja od Sandre ili bilo koje od vaših žena. Samo imam više iskustva, a iskustvo bi trebalo biti dar, ne prijetnja. Novi početak te večeri, nakon što su otišli, ponijevši luku i obećavši se vratiti u nedjelju na naš tradicionalni ručak, sjela sam na verandu s šalicom čaja. S 55 godina naučila sam da se ponekad moramo udaljiti da ljudi cijene našu prisutnost. Naučila sam da previše ljubavi može ugušiti ako ne dolazi s granicama. Naučila sam da je biti majka konstantno balansiranje između štićenja i puštanja da lete. Ali uglavnom, naučila sam da moja vrijednost ne ovisi o priznavanju drugih, čak ni moje djece. Ja sam jaka žena, mudra, sposobna. Ja sam Marija, žena koja je odgojila 3 pristojnih ljudskih bića, koja je izgradila obitelj, koja je suočavala s nevoljama i preživjela. Moja djeca trebat će me još dugo vremena. I ja ću biti ovdje, ali sada pod mojim uvjetima. S ljubavlju, ali i s dostojanstvom. Za sve majke koje gledaju i prolaze kroz nešto slično, niste same. Naša majčinska ljubav je naša supermoć, ne naša slabost. I ponekad je najbolji način pokazivanja ljubavi učiti našu djecu da cijene ono što imaju. Život s 55 godina može biti novi početak, a moj tek počinje. Ako se i ti prepoznaješ u ovoj priči, molimo te da se pretplatiš na naš kanal, ostaviš svoj like i pogledaš sve naše istinite priče koje ovdje dijelimo s tobom.